svojem prvom pismu svećenicima i vjernicima preporuča, upozorava i potiče kako je to činio Pavao apostol. Dragi vjernici, budite jaki u vjeri, jer vjera je Božji dar. Ponizno se molite Gospodinu, neka vas čuva i umnoži svetu vjeru, te vam dade milost ustrajnosti u vjeri i dobrim djelima do konca života. Roditelji, brinite se za kršćanski odgoj svoje djece, učite ih moliti, šaljite ih svećenicima na vjersku pouku, posvetite dan Gospodnji. Nedjeljom i blagdanom slušajte svetu misu, obslužujte zapovjedi Božje i crkvene, čuvajte se grijeha, da budete stado Kristovo i da vas nitko ne otme iz njegove ruke. To je moja najživlja želja i zato ću milost moliti presveto srce Isusovo i neoskrvljeno srce Marijino. Biskup Banić dolazi na čelo Šibenske biskupije u vrlo nepovoljnim i teškim prilikama. To je vrijeme borbenog ateizma, totalitarnog komunističkog režima, poratnog progona i zatvaranja biskupa, svećenika, vjernika, rušenja kapela i drugih svetinja. I on je sam na udaru te komunističke diktature. Zaokuplja mi dušu misao na pogibli kojima ste izloženi. Ti su pogibli mnogostruke i vi ih susrećete na svakom koraku. Ali između svih pogibelji najveća je ona što dolazi od bezbožne propagande. Danas se sustavno ide za iskorenućem svete vjere, pa se uči, tobože, u ime znanosti, da nema ni Boga ni duše, ni raja, ni pakla, a Isus da nikada nije ni živio. Smatram svojom dužnošću upozoriti vas da se čuvate od ovakvih lažnih proroka.